Mladi ljudi se u današnje vrijeme sve češće susreću s problemima mentalnog zdravlja. Djeca, odnosno mladi, sami na neki način doživljavaju da je njihovo mentalno zdravlje lošije nego što je to bilo prije. Neki pokazatelji koji se tiču problematičnog korištenja društvenih medija i igara na internetu. I da me voli više od skejta, budalica moja. Upravo su izazovi mentalnog zdravlja kod mladih tema međunarodne konferencije koja se održava u Rijeci. Program je otvoren prigodnom predstavom koja dočarava s kakvim se to izazovima mladi danas susreću. Stručnjaci u ovom području, evo ga, upozoravaju, a već 10 godina, na rastući problem mentalnog zdravlja djece i mladih koji je započeo i prije COVID-a, a tijekom COVID krize, odnosno nakon COVID krize, priča je dodatno eskalirala. S obzirom da imamo epidemiju danas, nažalost, oboljenja mentalnog karaktera, najpozvaniji je Zavod za javno zdravstvo i ostale zdravstvene ustanove, i ne samo zdravstvene ustanove, nego cijeli sustav jer je multidisciplinarni pristup. Na konferenciji sudjeluje više od 200 sudionika iz 15 zemalja, a bave se temama razumijevanja važnosti mentalnog zdravlja mladih u suvremenom svijetu. Nastojimo u stvari doći do djece sa sadržajima koji im trebaju da u stvari prođu kroz izazove odrastanja, a to su vještine donošenja odluka, komunikacije, socijalne vještine, vještine odupiranja vršnjačkom pritisku. Zainteresirani mogu pratiti ovaj skup i online na web stranici mentalno-zdravlje.pgz.hr.